Autoservis ADS Salkić iz Bihaća je autoservis koji je stalno u trendu što se tiče praćenja noviteta u autoindustriji. Ovaj autoservis i dalje je akcenat stavio na servisiranje francuskih vozila, a posjeduje i polovne autodijelove za iste. A osim toga ovdje servisiraju i sva ostala motorna vozila. Autoservis ADS Salkić svim svojim sugrađanima, prijateljima, ljudima koji servisira automobile želi puno zdravlja, sreće i uspjeha u novoj 2024. godini.